Iskočio mi disk. Čulo se nešto kao da je iskliznuo i onda je vjerojatno iscurio. Tako je i od prijatelja, prijatelja ovog tate. Isto tako mu se desilo, nešto je podigao spoda, okrenuo se i iscurio disk. Ali evo, jedan prijatelj mi kaže da njegova mama ima jednu prijateljicu čija tetka je išla kod jedne babe koja je vratila disk na mjesto. I sad je joj bolje, evo ide kod te babe svaka tri mjeseca pije neke čajeve što je baba dala i kaže super svaki put je vrati disk na mjesto posložije i da je super od tada. Ono što mi stalno klijenti znaju govoriti to je da imaju herniju diska i da treba ići na operaciju. Pa zapravo to je jako daleko od istine i hernija diska nije indikacija za operaciju. Ja ću vam sad objasniti zapravo što znači hernija i što je zapravo disk i koje su sve vrste hernijacije, odnosno vrste patologije na samom disku. Bilo kakva promjena na disku se zove diskopatija. Znači, diskopatija, ne disko, kao diskopati, iako je disko već opatio svoje, nego pati sam disk. Hernija znači pomicanje nečega negdje gdje baš i ne želimo. Hernija može biti i na želucu, znači pomicanje želuca kroz dijafragmu, prema gore, pa onda imate grčeve, nadutosti i podrigujete. Može biti ingvinalna hernija gdje vam komad mišića izleti kroz opnu van i onda imate onako, onako izleti komad mišića pa se vrati van. Isto tako to može biti na razini diska. Ali prije svega zapravo šta je disk i kako on izgleda? Disk je jedan super amortizer između dva kralješka. Znači imamo kralježak, kralježak između toga je disk. Kad se mi krećemo, kad dižemo teret, kad trčimo, kad sjedimo ili bilo šta da radimo, zapravo taj disk amortizira. On je kao neki ludi žiroskop, znači ono, miče se u sve strane. On kako prima energiju kroz noge prema gore, tako i kad gore nešto radite, on prima energiju od prema dole. Disk je građen od dvije stvari. Građen je od prstena, prsten koji ima vanjski omotač i unutarnji omotač i on je od od Jedna fibroza onako. To je ono meso kad jedete pa nešto ne možete sažvakati. E, to vam je to. Taj fibrozni prsten ima trodimenzionalno vlakna, dodatno jačana. Ako ste kad vidjeli ono crijevo za poljevanje vode, pa onda ono je svugdje isprepleteno sa svih strana, upravo za to. Dosta je jak. Zašto? Zato što u sredini diska je jedna ajmo reći kao puding masa, gel, vodeni gel, disk je neki 90% voda, da on može fino apsorbirati, da se može pomicati u svim smjerima, a da ga ovo drži kao neka brana. Znači, vi kad njega pritisnete, on neće izletiti van, nego on jednostavno se nasloni na ovu fibroznu ovojnicu. Na disku postoje četiri patologije. Sam disk, kao i sve ostalo na svijetu, stari. Jednostavno, vrijeme na sve stvari djeluje na isti način, kao što korozija djeluje na željezo, pa imate hrđu, kao što gubimo kosu, sjedimo, gubimo sjaj, koža gubi napetost, gubi vodu, kosti gube kalci, postoje ostao porozne, mišićno tkivo gubi mišiće, pa nemamo više mišića. E, tako i naši diskovi zapravo gube vodu. I sad ono što sam pričao malo prije, disk voda, zapravo disk ima smanjen udio vode i on postoje degenerativan. Degenerativne promjene su ništa drugo nego promjene uzrokovane sa vremenom koje ide, odnosno promjene sa starenjem. I to je apsolutno normalna stvar. Nažalost nije normalna stvar kada imate degenerativne promjene prije vremena. Znači imate patologiju diska koju ne bi trebalo imati, a ona je usko povezana sa vašim načinom života. Degenerativne promjene i patologije na disku mogu biti puno brže ukoliko vi nemate aktivan životni stil. Znači ne krećete se dovoljno, sjedite puno, ležite puno, zauzimate loše pozicije tijela, na loš način dižete teret kad ga uopće dižete. Imate povećanu količinu masnog tkiva na sebi, a smanjenu mišićnu masu. Pušite, loše se hranite, ne pijete dovoljno vode. Znači sve to može biti usko povezano sa diskom. Jedan podatak je dosta bitan, a to je da i astronauti čak imaju promjene na diskovima iako nisu na zemlji što znači da imaju smanjenu fizičku aktivnost, nema gravitacije, znači ništa ne djeluje na adaptaciju tijela i onda jednostavno disk ode u patologiju. Imamo četiri stupnja te diskus hernije, to je protruzija, prolaps, ekstruzija i sekvestracija. Znači sve one imaju svoje značenje i što zapravo jesu. Protruzija, jel onaj poznati bulging disk, protruzija latinski, bulging engleski, je zapravo ništa drugo nego samo pomjeranje unutarnjeg dijela diska, mekanog, prema van. I ništa drugo. Znači, on je pogurao to fibroznu ovojnicu i to je to. Znači, ništa se nije desilo, nije došlo do nikakvog većeg problema, osim toga. Naravno, da opet možete imati bolove, trnce, ukočenost, smanjen životni stil, smanjenu životnu performansu i naravno da imate problem. Ali to nije nikakva indikacija za operaciju. Zašto? Jer zapravo nije došlo do nikakvog velikog oštećenja, može doći do spontane remisije, odnosno spontanog ozdravljenja. Kad kažem spontano, to ne znači da ćete sjediti, sad će se disk sam izlječiti, nego morate poduzeti neke korake, ali to nije korak za operaciju. Znači, to je najbliži oblik promjene na disku i postoje mogućnost da imate 2 tri prolapsa, dva, tri bulginga i to je, ajmo reći, normalno i ta vrsta oštećenja se jako dobro može riješiti uz pomoć kvalitetne i dobre fizikalne terapije, recimo kod mene. Znači, tu je prvenstveno fizikalna terapija, kinezi terapija, manualni tretmani. Nikakav invazivni zahvat od toga. prolaps je sada već drugi stupanj hernijacije diska i došlo je do ispupćenja meke jezgre kroz unutarnju ovojnicu, fibrozne ovojnice i pritišće tu vanjsku i došlo je do malog oštećenja tu sad simptomi mogu biti puno veći i puno bolniji. Znači došlo je do malog oštećenja, ali ne prevelikog. I opet može biti na više segmenata. može biti L5, S1, C6, C7. Više kralježaka može biti zahvaćeno s ovakvim stanjem. Ali dalje i ovo nije indikacija za nikakvu operaciju. Znači, iako možda su bolovi jači, preporuka i dalje je fizikalna terapija takozvana konzervativna konzervativna zato što ne radimo invazivne metode nego sa manualnim terapeutskim metodama fizikalnom terapijom pokušavamo prvenstveno smanjiti bolnost zapravo smanjiti osjetljivost živčanih vlakana na bol poboljšati cirkulaciju izmjenu tvari u samom segmentu da li je to kralježnica mišići znači ono ubrzati cirkulaciju ali naravno i opet djelovati na to da, da se tijelo pokrene da zapravo se ponaša kao da je sve je normalno. Znači da počinjemo kondicionirati svoje tijelo i svoje tkivo na oštećenje, odnosno da povećamo kapacitet našeg tkiva. Kad kažem props, većina klijenata zapravo zamisli da je to ono iskočio je disk. Nije iskočio disk, ne može iskočiti van, nema nikakve noge ni tišta i to je dosta teško iščupati van. Znači puno lakše je slomiti kost, puno lakše je izvući nekome zdravi zub, ono kutnjak, nego što možete iščupati disk, znači jednostavno je nemoguće. Ove dvije potonje hernije diska, znači prolaps i protruzija, uz pomoć kvalitetne fizikalne terapije, one jako fino se mogu riješiti i zacijeliti ono, spontano se zacijeliti. Tu disk ne ide nigdje, disk je ostao na mjestu i zapravo nije došlo do velikog oštećenja vanjske ovojnice. Ekstruzija diska ili takozvano curenje diska je zapravo kada dođe stvarno do curenja diska. Pukla je ova ovojnica i unutarnja i vanjska strana i disk je iscurio. Iscurio je u spinalni kanal i on sad može pritiskati neke strukture. On može pritisnuti strukture spinalnih korijena živaca gdje vi osjećate onu bolnost. Znači to može biti ono da pritisne korijen iz šijadikusa, jedan dio grane iz pa vi osjećate trnce u stražnici, u natkoljenici ili ako je negdje više osjetite u preponi i tako dalje. E tu je sad problematika možda mrvicu ozbiljnija, ali opet ne treba paničariti. Tri glavna simptoma za operaciju su ukoliko ne možete kontrolirati svoju mokraću i stolicu, znači ispad sfinktera, ukoliko vam je palo stopalo i ne možete kontrolirati svoje stopalo, ne možete ga bodignuti, ne možete hodati na prstima i petama, i treća stvar je enormna bol, jako velika bol, gdje vi zapravo smanjili ste toliko kvalitetu svog života da ne možete funkcionirati. Nerijetko je bilo slučajeva gdje su mi došli ljudi sa jakom boli, gdje nisu mogli sjediti, nisu mogli se okrenuti, nisu mogli spati, nisu mogli napraviti ništa, ja sam im sugerirao, odite se operirati, jer ovako nećete moći dugo izdržati, niti je potrebno da jako dugo ovako trpite bol. Kada disk izleti van u kanal, on zapravo pritišće te živce. Disk koji je zapravo otišao, gdje je ta unutarnja masa izašla van, je već prije bio sigurno oštećen i imao je probleme puno prije nego što se ovo desilo. On nije se sigurno desilo odjedanput put. Znači u ovom slučaju ta meka jezgra izletla van i pritišće nešto u spinalnom kanalu. I sada to treba nekako riješiti. Naravno, sa konzultacijom sa neurokirurgom to se može riješiti operativnim zahvatom. Kada to iscuri van, to se ne vraća nazad, jednostavno ne može se, jednostavno se posisa. I vi više nemate tu količinu diska, znači disk je smanjen za nekih ono, 50% i taj prostor između dva kraljiška je smanjen i stanjen. I on, ukoliko se opet ne pristupi kvalitetnoj rehabilitaciji, fizikalnoj terapiji, treningu, terapiji, zovite to kako god hoćete, imat ćete kasnije problema. Jer vi morate napraviti taj segment da bude dinamičan, da bude kvalitetan, da ima kapacitet da održi se zdrav i da održi adaptaciju na sve zahtjeve koje život pruža. Sekvestracija diska je završni stupanj. Znači, došlo je do izletanja te mekane jezgre vani i ona se čak odvojila ajmo reći kao onako komad toga izletio van i ostao je kao da luta negdje. I on sam po sebi, ono sekvestirajući disk, tako se zove. Tu opet je konzultacija sa neurokirurgom i treba se vidjeti u kakvom se vi stanju. Opet tu je bol, trnci, mogu biti razne parestezije, ukočenost, narušenom životnog stila, ali vi morate vidjeti koliko možete izdržati, što možete napraviti za sebe. Neretko se ljudi opredeljuju tek kasnije za operaciju, i nerijetko zna to biti spontano zacjeljivanje, pod navodne znake spontano, znači godinu dana su išli na terapije, odradili terapije i tijelo je to riješilo. Zašto? Kao što kirurg uzme i izvuče taj komad diska vani, znači posisa ga, to će tijelo napraviti, jer će apsorbirati taj disk. To je normalna stvar, ali za to treba vremena. Znači to može trajati do godinu dana i ukoliko vi imate godinu dana vremena da se posvetite sebi, super ali dosta je čest slučaj da to bude spontano zaciljivanje. imate hrpu znanstvenih radova spontano zaciljivanje je prvenstveno eliminirati uzroke zbog čega je došlo do bola znači poboljšati kvalitetno kretanje ubaciti trening reducirati masno tkivo opredijeliti za kvalitetan životni stil bez pušenja bez puno negibanja umanjiti neki stres znači ako treba ono promijeniti posao Hernija diska, odnosno sva četiri patologije diska, naravno da sama klinička slika, neko može imati herniju diska jako blagu, neko jako veliku. Prvenstveno to visi o samoj osobi, kako percipira bol, kako percipira sebe. Znači, nerijedko sam vidio ljude sa nalazima koji su bili jako loši, bez bolova, jako su dobro to prihvatili, i ljude sa ono, čistim nalazima koji su ono, umirali od bolova. Znači, nismo svi isti. Sama ta masa hernijacija tamo gdje se pomjera, o tome će ovisi sam ishod liječenja, znači i veličina jako zbola, ali sama klinička slika. Neko može imati parestezije, neko ne mora imati parestezije. Ona mravinjanja po tijelu i kada osjetite kao da se ono upalio živac, živac se nije upalio, nego je pritisnut živac. O tome ovisi veličina protruzije, znači koliko je toga izletilo vani i gdje je izletilo vani. Znači, to su neke ono stvari koje se trebaju vidjeti u konzultaciji sa neurokirurgom, ortopedom, fizijatrom ili fizioterapeutom. Naravno, bitan je i stupanj, šta je to, protruzija, prolaps, ekstruzija, sekvestracija, znači i jedno, drugo, treće, četvrto ima drugačije ili možda malo jače kliničke slike. Opet, gdje se nalazi, koje veličine i kuda je usmjerena, koji živac je, ali pritišće, što pritišće zapravo. Operativno, neoperativno liječenje. Neoperativno liječenje je definitivno kod protruzije i propsa nepotrebno. Može se fantastično napraviti sa pravilnom fizikalnom kineziterapijom. Kod ove druge dvije, gdje zapravo ta unutarnja masa se odvoji, ipak treba razmisliti možda o operacijskom liječenju, iako i tu moguće napraviti neoperativno liječenje, da ne odete na operaciju, a da riješite probleme sa diskom. Znači, čisto neki rezime ovog svega, ako vam neko kaže da imate diskus herniju, kratak rezime kad dobijete diagnozu, nemojte paničariti, nemojte se uzrojavati, vi niste dijagnoza, vi ste kompletna osoba. Prije ili kasnije svi ćemo imati herniaciju diska, to je jednostavno tako, vrijeme na svih dijeluje i to ne možemo izbići. Najbolje je da odradite konzultacije sa svojim liječnikom pa onda dalje kod specijalista, da li je to neurokirurg, fizijatar, ortoped, ili si nađite jako dobrog fizioterapeuta koji ima jako dobro iskustva sa tim. Vjerovali ili ne, 9 od 10 hernija se uopće ne operira, tako da dobar fizioterapeut je nužan u vašem oporavku kako prije, tako i poslije. Ukoliko se odlučite operirati, vi morate napraviti predoperativni protokol da bi zapravo nakon operacije bili bolji nego što ste došli. Sama operacija neće riješiti problem, a ako mišići ne mogu držati taj segment, nećete napraviti ništa. Teže ćete se oporaviti. Najbolje je napraviti pre rehabilitaciju, a onda ako se odlučite operacija i onda opet rehabilitacija. Ili samo rehabilitacija ako se ne želite operirati. Bitno je da sve što naučite sa fizioterapeutom to koristite. Ne da dođete dva put tjedno kod terapeuta i to je to ne vi morate promijeniti životni stil i pokret ubaciti kao lijek jer zapravo pokret i je lijek za ublažavanje bol koristite šta god možete znači za to čak i može najobičnija fizikalna terapija ali bez kinezi ona apsolutno nema smisla znači nema smisla ništa ako ne uključuje aktivan pokret ali cilj svega ovoga je da se vi aktivirate i vi promijenite svoje životne navike na bolje i svoj životni stil na bolje tek onda vi zapravo možete se izlječiti. Zato, vi niste dijagnoza, nemojte se uzrojavati, nemojte paničariti, za sve ima rješenja. I naravno da ovo danas ne bude samo teoretski, pokazat ću vam jednu laganu vježbicu, čisto da napravite sami sebi dekompresiju i opustite patološku tenziju cijelog tijela kad je u boli i da poboljšate, ajmo reći, nekakvu mobilnost i mekoću cijelog tijela. I naravno, koliko vam je ovo bilo zanimljivo i korisno, pretplatite se na kanal, lajkajte ovaj video, komentirajte i šerajte nekom kom je bi ovo baš dobro došlo i koji baš ima problema ovakvih sa donjim dijelom leđa, a ful je isprepadan. Vidimo se. Lezite na pod, noge stavite na povišenje, možete kauč, noge lagano savijene, idealno je da koljena prate liniju pupka, podvucite zdjelicu pod sebe i nek leđe imaju kontakt sa podlogom. Ruke dignite visoko u zrak, odvojite lopatice od kralježnice, kao da ruke guraju prema stropu a bradu povucite na prsa, tako da imate fiziološku krivinu kralježnice. Udah napravite na nos kompletan, sve nek se miče, kompletan udah i kompletan izdah, izbacite sav zrak iz sebe. U sebe ubacite što više zraka i kroz izdah izbacite kompletan zrak iz sebe. Sve, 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 sve. Da budete gladni zraka, da se rebra i da smanjimo tenziju u leđima, u trbuhu i u prsima. Da se sve giba ono što se treba givati. Napravite nekih 5 do 6 puta, ne više od toga. Sljedeća vježba. Lezite na leđa, noge po 90 stupnjeva. Jednom rukom se prihvatite za koljeno kao da ćete ga povući sebi a drugom rukom odgurnite koljeno, kao da hodate recimo. Ali sad ćemo zadržati ovu statičku kontrakciju. 5 sekundi gurajte i povlačite, pa onda zamijenite ruke. Gurajte i povlačite, tako da osjetite da se miče nešto u leđima. Pa opet povucite i povlačite. Opet povucite i povlačite. Osjetite gibanje u donjem dijelu leđa i ovo napravite tri puta. 5 sekundi. 5 sekundi nek traje ta izometrička kontrakcija. I na kraju stavite obje šake između koljena. Pritisnite koljenima svoje šake. I to je to. I mm. ovaj bio sam kod babe tri pute. Ubila me baba. E, slomila me. Kaže, razbijala neke miogeloze ovdje. Zabadala mi lakati. O, kako je bolo, E, bude lakše malo nakon tretmana. Ali, brate, mili sutradan. I ovo još mi gore bude. Evo, trne mi sve kroz nogu. Ne mogu ništa, e. Eh. Trvao sam dolazit des tretmana, rekla od petog tretmana, da bi valjda neki otrov mi stavljalo od, valjda od pčela ili od poskoka. A stalo mi treći put one čaše i ovaj ovdje imam neke plikove, podljeve, brate mili, boli me, ne mogu taknuti, ne mogu se istuširat. A ne znam, ja mislim da ću pokušat ovu normalnu medicinu. Pa šta bude da bude. Ne znam, probat ću, možda i s vježbama, ajde. A ako ne, vidio sam ono, ima kozmo disk komšija, pa da od njega nabojim Kozmo disk, njemu isto pomoglo to. Kad kopa vrt, kaže ništa ga ne boli. Je. Ništa, hajde, vidimo se.